Dragi moji pratitelji, dobro mi došli u kanal Kornelija priče. Slijedi priča Moj mladi pacijent se je opirao. Kao mlada doktorica radila sam ja na selu i primala pacijente u ordinaciji. Jedan sasvim mladi pacijent, tek oženjen, sa suprugom i malim djetetom, a prvim sinom, dolazio mi je često u ordinaciju radi teških astmatskih napada. Te sam mu ja u ordinaciji davala injekcije i njemu bi bilo bolje, pa bi on otišao kući. Kako je on stanovao? Sasvim blizu ordinacije. Srećom po njega uvijek bi se on za dlaku izvukao i ostao živ. Ali ja sam se plašila da će ga jedanput uhvatiti težak astmatski napad, te hitna služba neće uspjeti stići do njega i on će zaglaviti. Ja sam mu dala svu terapiju, a koju sam mu mogla dati kao specijalista obiteljske medicine, ali sam uporno inzistirala na pregledu kod specijaliste pulmologa, što je on uporno otklanjao, ne shvaćajući koliko je on zapravo bio životno ugrožen. Jedanput mi je on došao u ordinaciju i opet sa teškim astmatskim napadajem, tako da sam ga ja ovaj put morala voziti u županijsku bolnicu, te mu morala dati adrenalin. Kako su me moji pacijenti strpljivo čekali dok se ja vratim, tog dana ja sam morala da ih riješim u ordinaciji ostati daleko preko mog radnog vremena. I kada mi je Ivica ponovo došao u ambulantu, samo po lijekove za svoje roditelje, lagano iznervirana zbog njegovog neodgovornog ponašanja prema svom životu, rekla sam mu: baš mi je žao što će ti sin jedan dan ostati bez oca, a imaš tako lijepu ženicu. Što će ona sama? Morat će si naći drugog muškarca. Na to je Ivica ispalio kao iz puške: doktorice, dajte mi onu uputnicu. Idem ja sutra pulmologu u Zagreb. I tako se je moja noćna mora, zvana Ivica, teški astmatski napadi, završila. Moj mladi pacijent, suprug i otac dobio je po specijalisti adekvatan lijek koji mu je kontrolirao njegovu astmu i sačuvao ga na životu kao supruga mlade žene i oca jednog lijepog dječačića od 2 godine. Do sljedećeg susreta. Bog.